Ja više volim biti ovako dolje. Dosta sam visoki po prirodi, tako da još kad sam gore, neugodno se osjećam. I ne mogu biti na mjestu jednom, tako da sad imam mogućnost plesati. Za katedrom se to vidi, jer mikrofon imate orijentaciju, pa primijetite. Želim vas sve pozdraviti ovoga jutra. Još jednom, malo sam već dosadio, jel? Stalno ja, mislim, cijeli dan. Naime, desilo se nezgoda, pastor Srećko je trebao biti sa nama, on je trebao imati propovijed, on je trebao podijeliti samo neke odgovornosti, pa smo se ovoga uskladili, nažalost, bolestane. Ovom ga prilikom pozdravljam i vjerujem da nas gleda, kao i neki drugi pastori i mnogi koji su van Hrvatske, u Hrvatskoj. Vjerujte mi, nas puno ljudi gleda, tako da vas sve pozdravljam, pozdravljam one koji će nas gledati naknadno na internetu. I evo ga, mi nastavljamo sa proučavanjem, a morao sam ga malo modificirati jer danas je krštenje. Tako da ćemo danas imati jednu poticajnu propovijed i vrlo važnu propovijed. Da budemo šta, kaže ovdje, idemo čitati Jošu u prvu glavu, 6. i 7. stih ćemo čitati. Budi odvažan i hrabar, to je naslov propovijedi. Kaže ovako, 6. i 7. stih. Kaže Bog Jošuji, budi odvažan i hrabar jer ćeš ti uvesti narod ovaj da primi u baštinu zemlju za koju se zakleh ocima njegovim da ću im je dati. Samo budi odvažan i hrabar da sve učiniš vjerno prema naredbama koje ti je dao Mojsije, sluga moj. Ne skreći od toga ni desno ni lijevo da bi ti bilo sretno sve što poduzimaš. Evo drugi korak ka uspjehu. Prošli put smo rekli da nam je potrebno Božje obećanja, a danas nam je potrebno da budemo čvrsti i ustrajni, međutim u čemu? Kaže ovako, ne znam da li ste čuli za Waltera Michela, on je inače okarakteriziran kao čovjek, psiholog koji je najutjecajniji u Americi. Njih puno, koliko ih ima, on je umeđu 25, znači najutjecajnijih psihologa. I on je napravio jedno istraživanje. To je bilo još prije 20-ak godina kad su sljezovi kolače bili poslastica posebne vrste. I on je ušao u prostoriju gdje su bili 4-godišnjaci. I on je njima rekao, ako sada, ja kad sada izađem, imate opciju. Možete pojesti jedan kolač, međutim ja kad se vratim, možete pojesti 2 kolača. I on je izašao. A djeca od 4 godine, znate kakvi su. Nećemo uzeti, mi ćemo čekati. Čim je on zatvorio vrata, oni nagrnuše na kolače, ali ne svi. Prvi su oni, jel, brzopleti, oni koji su bili hitri na odlukama, pojeli su, jedni su se mučili, pa su pokleknuli, pa kad su vidjeli da je drugi uzimao, i međutim, jedna mala manjina njih mučila se tamo. Išli su se igrati, nisu pjevali su u kutu, neki su ošli spavati samo da ne razmišljaju o tome, da ne uzmu. I uspjeli su u tome. I onda on kaže kasnije, u svom istraživanju, ja sam pratio njihove živote do srednje škole i poslije. I onda je zaključio da oni koji nisu uzeli tada kolače, oni su bili puno uspješniji, puno napredniji, samosvjesni. Niko ih nije mogao vozati lijevo desno, oni su bili zaista čvrsti. Jako interesantno. A sada mi imamo Jošu koji je odvažan, on je čvrst u svojoj odluci. I sad, pazite sljedeću stvar, ja sam se dvumio šta ovo zapravo znači, budi odvažan i hrabar. U svakom prevodu drugačije, budi slobodan i hrabar. Kako kod vas kaže? Srčan i jak, odvažan i hrabar. Ma šta je na kraju, šta da budem? Dakle, ovdje se odnosi riječ na nešto što morate čvrsto odlučiti. Hrabro staje i to sa tendencijom da bude još čvršće. I onda kada zapravo pogledamo kraj njegova života, Jošua će sam reći šta je potrebno za uspjeh u životu, u duhovnom životu. Kaže, budite dakle postojani i sve čvršći. Upravo to, sve čvršći. U čemu? U tome da čuvate i vršite sve što je napisano u knjizi zakona Mojsijeva i da ne odstupate od toga ni desno ni lijevo. Da budemo sve čvršći u Božjoj volji i da ne odstupamo od toga ni lijevo ni desno. Dakle, mi ćemo to danas
malo secirati i vidjet ćemo što to zapravo znači ne odstupati ni lijevo ni desno. I kako to da mi budemo sve čvršći i da uspijemo u životu, jer je Bog obećao bit ćeš sretan kad si ovoga meni vjeran. Božja načela, kako da budemo čvrsti, kako da ne pokleknemo kada svi drugi to rade, a ja da budem čvrsti. Jako je to nezgodno. Dakle, idemo mi prvo vidjeti što to znači ni lijevo ni desno. Odlučnost. Odlučnost nam je jako potrebna i odvažnost u nečemu što radimo. E sada, prvi problem je lijevo, a to je neodlučnost. Ne znam da li ste sreli neodlučne osobe, možda ste i sama takva. Kakve su neodlučne osobe? Nema gore navike kod čovjeka od navike neodlučnosti. Nema gore navike. Zašto? Vidjet ćete što kaže. Kaže Jakov 1.8, čovjek koji ima šta? Dušu dvoumne, nepostojanje na svim svojim putovima. Onaj koji se stalno dvoumi, što napraviti? On ima dva problema. Ne znam da li ste vi neodlučni, ali ja moram priznati da ja često puta jesam. I to je muka. Muka je biti neodlučan. Kao što vidite ovdje sliku, imate dobro i zlo. I bi i ne bi. Bi i ne bi. Sjećam se, nedavno bili smo u šopingu i bili smo u Rosesu tamo sa svojim dobrim prijateljem. I naišli smo, bilo je 20 do 9. I bili su, htio sam si uzeti neke za proljeće, fine, jeftine, pošto sve se kupuje kontra, dakle, na zimu kupujete za ljeto, ali onda je puno jeftinije. I tako meni još pokažu, vidi kako su ove dobre. I zbilja cijena, odlična. Marka, odlično, sve odlično. I ja uzim te cipele pa gledam 10 minuta, u njih gledam, pa onda pita, hoćete probat? Pa može, ja probam. Hoćete ih uzeti? Pa čekajte još malo da odlučim. I ja to šetam tamo i šetam i nisu loše. I ja dođem na kazu, znate šta, ja bi uzeo njih. Ona kaže, e ne može, prošlo 9. Prošlo 9. I šta se desilo? Taj dućan su zatvorili, uopće ga više nije bilo. Ostao ja bez cipela. Zašto? A bi ne bi. Kako je? Meni inače ne volim zajedničke ručkove, znate zašto? Ne znam šta da odaberem. Sve tako fino izgleda. Hoću li pogrešiti ako uzmem onoga tamo ili ja ne znam šta bi. Nezgodno mi je i naručiti neku hranu vani, ne znam šta je šta, da ne bi nešto krivo uzeo, a treba se najesti. Neodlučne osobe često tjeskobno oklijevaju jer se užasavaju promašaja, poraza, neuspjeha. Jako je teško biti u takvoj situaciji i onda dolazi do oklijevanja. A kad je oklijevanje, onda prolazi šta? Prolazi vrijeme i prolaze godine zato što je neko neodlučan. Ne može se odlučiti, ne znam da li vi imate takvih problema, ali to je učestali problem. A drugi problem, kad je neko neodlučan, kaže Ellen White, Put Kristu, čuvajte se oklijevanja. Ne odgađajte odluku da odbacite svoje grijehe i da uz Isusovu pomoć očistite svoje srce. Tisuće i tisuće su upravo ovdje pogriješile i bile izgubljene za vječnost. Ne želim gubiti mnogo riječi o raspravljanju o kratkoći nesigurnosti života, ali se strahovi ta opasnost koja nije dovoljno shvaćena, krije u oklijevanju da se pokorimo preklinjajućim glasom Božjeg svetog duha. On vas poziva, ajde promijeni život, a vi kažete, pa meni je dobro ovako, ja znam da je istina dobra, ali meni je ovdje dobro. I tako isto u vezi krštenja, često puta. Ja znam da je to dobro, korisno, međutim, tu su i moji prijatelji, tu je i moja obitelj, pa ne mogu. I onda stalno lijevo, desno i prođe 10, 20, 30 godina, a ja i dalje nisam učinio taj korak, bilo koji korak oko kojeg oklijevamo. Godine samo idu i oklijevanje je vakum u kojem ja ne želim biti. I kaže, dugo oklijevanje umara i anđele. Dugo oklijevanje umara i anđele.
Čak bi bilo lakše oprostiti neku pogrešnu odluku nego se stalno kolebati, odlučivati se za jednu stranu ili za drugu. Mnogo više zbunjenosti i šteti izaziva takvo okljevanje i takva nesigurnost nego ako se ponekad i krene suviše brzo. Jako interesantno. A mi se bojimo da ne bi pogriješili. A zapravo i pogreškama stičemo iskustvo. Pogreškama učimo što ne valja. A mi okljevamo da učinimo ono što je vjerovatno i dobro. E sada, okljevanje. Ima jedan predivan stih. Lot je okljevao, kaže, ali on okljevaše. Zato ga oni uzeše za ruku, a tako i njegovu ženu i njegove dvije kćeri po smilovanju Jahvinu nad njim. Odvedoše ih i ostaviše izvan grada. Ovo je primjer druge loše karakteristike onih koji su neodlučni. Oni koji su neodlučni idu tamo gdje ih drugi uhvate za ruku. U ovom slučaju, da se Abraham nije molio za Lota, ne bi anđeo došao i izvukao Lota van. Dakle, Lot je imao problema. On zna da će Sodoma biti uništena, ali njemu je priraslo u srcu taj način života i lijepo mu je tamo i on bi vamo, a i tamo bi. I onda ja se našao u vakumu. On je okljevao. Materializam ga je vukao, pogotovo njegovu ženu. I to je kao kad imate u džepu magnet i imate kompas. I onda se i probajte orijentirati gdje treba ići. Vi ćete biti zbunjeni. Nećete znat kuda i uvijek će vas odvesti negdje u krivu stranu, jer magnet vuče. E sad je samo pitanje, što se nalazi u našem džepu? Lot je sigurno imao ključ od kuće, neke vile, imao je ključ od dobrog auta. Teško je to bilo ostaviti. Imao je ključ od možda nekog dućana, ko zna čega je imao. Teško je bilo vuklo ga. Šta ti imaš u džepu da okljevaš? Što je to toliko važno da bi se vratio u Sodomu koja će biti spaljena? To je sad pitanje. Jer da se Abraham nije molio za Lota, došli bi mu neko tamo, daj dojdi s nami, ide me nazad. Da buš kuren s nama. I on bi zgorio da ga neko drugi, da idemo na cugu. Da njemu došlo neko, ajmo na cugu, on bi još na cugu i gotovo. Neodlučne osobe obično su vođene tuđim odlukama. E to je problem. Neodlučnost. Ronald Reagan, čuli ste za njega, njegova teta prije nego što je postao predsjednik, ona ga odvela kod postolara i naručili su cipele. I sad postolar pita njega, kakve hoćeš da ti napravim? Hoćeš da ti napravim ovako oble ili ovako kockaste? Meni su ove nekak ljepše. I on je rekao, pa joj, sad ste me baš zatekli. Ajde, to ću vam reći za koji dan. I tako prošlo koji dan, oni idu i pita ga postolar, i jesi odlučio, joj, znaš šta, pa to mi je teška odluka, ne znam šta da napravim. I prošlo još koji dan. I kažemo, pa dobro, napravi ti kako hoćeš, ne znam šta bi ja sad tu. I dobro, postolar mu napravi cipele. I kad mu napravi cipele, postolar mu je dao jednu ovakvu, a jednu ovakvu. I onda mu je rekao sljedeće. Ovo će te naučiti da nikad ne prepuštaš svoje odluke ljudima. Da nikad svoje odluke ne prepuštaš ljudima. Jer će te odvesti tamo gdje oni hoće, a ne gdje ti hoćeš. I onda on kaže, ako ne doneseš svoju odluku, netko drugi će je donijeti za tebe. To je boljka neodlučnih osoba. Ide vrijeme i oni odlučuju za tebe. To je boljka neodlučnih osoba. Okljevanje. A Bog kaže, ne idi lijevo. Vrijeme će ići i nemoj biti ponesen tuđim odlukama. To nije put kojim ti trebaš ići. A što bi bilo kontra toga? Obično ljudi koji kažu da su oni čvrsti u svojim stavovima, obično imaju drugi problem. Oni su tvrdoglavi. Ja se držim svojih načela, neće me niko pomaknut. To je tvrdoglavost.
A tvrdoglavost, kad bi mi mogli definirati tvrdoglavost, šta biste vi rekli, šta je tvrdoglavost? Šta bi bila definicija tvrdoglavosti? Tvrdoglavost, tvrdoglava osoba jednostavno, ona mora biti u pravu i neće odstupiti od toga. I ima jedna himna koju tvrdoglavi ljudi pjevaju. Jedna himna, ne znam da li ste čuli za tu himnu, a sigurno jeste, od Frank Sinatra. My Way, njegova pjesma. Kako god bilo, ja ću po svom. Ja vjerujem da je to bila himna kad su oni gradili Babilonsku kulu. I did it my way. I onda ako zvekne fasadu, jel? Oni su pjevali. Ja radim po svom putu. To je njihov, to je moj put i ja ću ići tim putem, pa makar se nebo srušilo. Tvrdoglavost. A to su pjevali i stanovnici Sodome i Gomore. Mi ćemo svojim putem. To je pjevao i Šaul, ja ću po svome putu. Pjevao bi ja opet, ali nemam baš sluha i to. Ja ću po svom putu. Bilo je mnogo njih koji su bili tvrdoglavi u Bibliji. Međutim, problem je što je to danas problem, što je to problem današnjice. Ja imam svoj put i baš me briga, ja neću odstupiti od njega. A piše u Bibliji sljedeće. Čovjek koji po opomeni ostaje tvrdoglav, dakle ne želi, nekomu želi dobro ili ga upozori, on po svome i kaže u tren će se slomiti i nećemo biti spasa. To je problem tvrdoglavih ljudi. On ide i srlje u propast. 1986. godine poznato je u novinama, bila je u Crnom moru nesreća dva teretnjaka, jedan je bio putnički brod, drugi je bio, prevozili su žito i šta ja znam. Imali su sat vremena da se mimoiđu, međutim, nijedan nije htio skrenut. Onaj drugi će skrenut, ja neću. Tako je onaj drugi rekao. I došlo do sudara, potopljen je bio u 15 minuta, nisu stigli čamce za spašavanje staviti kako je brzo brod potonuo. 400 ljudi je poginulo zbog dva kapetana tvrdoglava. Ovaki su. Nevjerovatno nešto. 400 ljudi, 17.000 tona je bio brod težak, potonuo je kao kamen. Zbog ljudske gluposti. A tek ovaj tu, hero Onoda, 1974. godine se predao. To je ratnik japanski iz Drugog svjetskog rata. 30 godina je on bio na otoku na Filipinima sa svojom šestoricom, šest ih je bilo ukupno. Oni su ratovali i dalje. Rat završio, oni i dalje ratuju. Ubili su 30 tamo Filipinaca u tih 30 godina. I onda s vremenom jedan po jedan nestadoš, ubili su isto tako. I on 72. je ostao sam. I onda je dvije godine sam bježao po šumama, skrivao se ko tamo Rambo, ono, po šumama, ganjali ga. Pa su mu zvučnicima govorili da ćemo ti $500,000, izađi, predaj se, gotovi rat. On kaže, zaviraj to, nemojte, ja znam vaše fore, vi ćete mene poslije srediti. Nije htio, pa su mu bacili letke s avionom da se preda. Čovjek neće. I nakon 30 godina on se predao. 30 godina on ratuje. Takvi su tvrdoglavi ljudi. Završilo davno, ali on će po svome. Kako je to žalosno. Kako je to žalosno. A isti je problem. Kad su ga pitali kako ti je bilo tih 30 godina, šta si radio? A on kaže, ne pitajte me. 30 godina je on potrošio za ništa, za glupost. A to je problem tvrdoglavih ljudi. Odu u jedan smjer, a vrijeme isto tako. Vidite šta je paralela. Problem je što vrijeme ide i jednima i drugima. A to je ono što đavo želi. Da mi beskorisno potratimo naš život, da li će to biti odluke koje će drugi donijeti za nas, ili će to biti moja usijana glava koja ne želi čuti savjet, opomenu, dobar prijedlog, ne želi čuti i ide u svome pravcu. E, to je problem.
ja donosim odluke ili drugi donose odluke. Bog želi nas naučiti da On mora biti glavni u našem životu koji donosi odluke. I kako to izgleda kad je neko čvrste volje? Kako izgleda kad je neko principijalan, kad je neko zaista čvrst? Evo kako izgleda. Martin Luther je meni takav primjer da je to nevjerovatno nešto. Ja se njemu uistinu divim. Ovo je sabor u Wormsu 1521. godine gdje je on pozvan da pobije svoje spise. Da povuče to što je govorio protiv institucija i svega oko njega što je on osuđivao da nije biblijski. Našli su ga tamo i on je bio protiv kralja, protiv svih tih tamo crkvenih dostojanstvenika. I kaže on ovako sada, kad su mu rekli povuci to, a on kaže sljedeće: zbog toga vas zaklinjem milošću Božjom, uzvišeni care, pazite care, on pred carem, svjetli knezu i svi koji ste prisutni, bez obzira na stalež, da mi iz pisa proroka i apostola dokažete da sam pogriješio. Čim budem u to uvjeren, odreći ću se svojih zabluda i prvi ću zgrabiti svoje spise i bacit ću ih u vatru. To se zove čvrstoća. Neki će reći, vidiš, to je bio tvrdoglav. Tanka je granica. Ako me dakle ne uvjere dokazima Svetoga pisma i jasnim razlozima, ako me ne osvjedoče istim mjestima koje sam citirao i ako me na način ne počine moj savjest Božju riječ, ja se ne mogu i ne želim ničega odreći, jer je opasno za kršćanina govoriti protiv svoje savjesti. Ovo je moje stajalište i ne mogu drugačije, neka mi Bog pomogne. Ima knjiga koja se zove Here I Stand. Ovdje ja stojim. Na ovome ja stojim i on je stajao čvrsto i nepomično na istini, na Božjoj riječi. Njega niko nije mogao pokolebati. Cijeli svijet ga nije mogao pokolebati. Tako je bio čvrst. A kad se sjetim Isusa, ista stvar. Svi protiv njega, on je i dalje čvrst. Ali šta je interesantno, ima jedan citat sada od Ellen White. Njegova odlučnost i vjernost krijepit će u posljednje vrijeme sve one koji će morati proći kroz slično iskustvo. Iskustvo Martina Lutera bit će poticaj, ohrabrenje svima onima koji će živjeti u posljednje vrijeme. Zašto taj citat? Zato što i nas čeka vrijeme kad ćemo morati čvrsto stajati na riječi Božjoj. Sami protiv svih ako treba. I sad je pitanje sljedeće. Ako želiš u posljednje vrijeme biti svjetlo svijeta, da li stojiš čvrsto? Da li su tvoje odluke na bazi drugih ljudi? Ili sam ja tvrdoglav, idem po svojim putem? Jako je teško biti principijalan kad su svi drugi nemoralni i svojeglavi. Kako biti čvrst? Evo dva savjeta. Kako biti čvrst? Ovo su dva jednostavna savjeta, vrlo nama poznata. Međutim, pazite šta je ovdje obećanje. Prvi savjet. Isus, kako je Isus postupao u svom životu? Kaže, svakodnevno okružen iskušenjima, stalno izlože neprijateljstvu starješina svog naroda, Krist je znao da svoju ljudsku prirodu mora jačati molitvom. Da bi mogao biti na blagoslov, on je morao razgovarati s Bogom i od njega primiti snagu, istrajnost i čvrstinu. Na molitvi on dobio čvrstoću, stabilnost i jakost u borbi protiv drugomišljenika. Na molitvi. I naravno, kada bi se Božja riječ proučavala kao što bi trebalo biti, ljudi bi stekli širinu uma, plemenitost karaktera i čvrstinu namjera. Kakve se rijetko sreću u ovo naše vrijeme. Kad bi se ljudi molili i kad bi ljudi proučavali Bibliju, oni bi bili čvrsti, nepokolebljivi. I niko ih ne bi mogao poljuljati u njihovim uvjerenjima i kršćanskom životu. A drugim riječima Isus kaže nama sljedeće. Ne znam da li ste igrali igrice kad ste bili mali. Ja ih igram i sada. Nekada ne igram više, jer zbilja sam se, nemam ni jednu instaliranu čak, dakle, ali ovoga se sjećam. Dakle, igrao sam jednu igricu gdje ratujete i imate skalu snage. I onda, obično, kad ratujete, oni vas pogode, tako obično bude, ili se mlatite, pa ta skala bude ovako mala. Dakle, skoro da izgubite život i onda je gotovo.
I onda u toj igrici, kako je bilo raznih varijanti, bilo je jedno mjesto, posebno mjesto, ja ću ga nazvati da je tu kod klavira. Dakle, ja sam na igrici, onako, znate kako ona ide igrač, i onda morate s njim doći ovdje i morate ostati jedno 10 sekundi, 15, i dok stojite na tom mjestu, vama se snaga regenerira. Vama snaga raste. Dakle, samo par takih mjesta je bilo na tom području, onda dođete tamo, i onda onako čekate, a meni to bilo dosadno, a opet je bilo vrlo bitno, jel? Napunite skalu i onda se idete dalje boriti. I onda svaki put dobro zapamtite gdje je to mjesto, jer kad imate malo snage, idete tamo i čekate. I onda snaga raste. A, šta je Isus radio? Pa on je imao svoje mjesto. Ode u osamu. Ode u osamu. Zašto je otišao u osamu? Tako često. Stalno je išao, svaki dan je išao, u osamu, da se napuni snagom, da prisutnost neba slije svoju snagu u njega i da bude čvrst, da bude stabilan, nepokolebljiv, da može odoljeti iskušenjima, da može odoljeti svim prepirkama koje će u toku dana i zamkama koje će spletkama nastojati ga uništiti. To moramo naučiti. Da uzimamo vrijeme za osamu. A u osami će nam Bog govoriti. U osami će nam Bog govoriti. I to stvari gdje će nas uputiti na ono što je dobro, pravedno i pošteno. I da će nam snagu da to izvršimo. Gledam na sad, pa si razmišljam da li da vam još jednu ilustraciju ispričam ili ne. Možemo glasati. Neodlučan sam, ste vidjeli? Želim vam reći da zaista Bog ima nadzor nad našim životom. I kad odemo u tu osamu, taj Bog će nas uistinu usmjeriti da budemo sretni. Da budemo sretni. I evo jedno kratko iskustvo. To sam na grupi ispričao, neće se ljutiti ako ponovim. Dakle, jednom zgodom u Puli, da, bio sam u Puli, sad ću morati sve događaje malo isprimještati da ne bi slučajno, onako svi pokušavaju pogoditi o kome se radi uvijek, ali da vam kažem, nećete pogoditi, dakle, o kojoj se osobi radi, možete nagađati koliko god hoćete, zato ćemo i sakriti neke informacije. Dakle, jednom zgodom, tijekom ljeta, došla je jedna djevojka koju sam ja poznavao 7-8 godina prije toga i ona se uvijek meni sviđala, zaista lijepa djevojka. I mi se počeli družiti, odjedan put ta djevojka, ja ne znam, mislim, nemam pojma šta je nju nagnalo, ali vidim ja da počela trzat. I sad, mislim, ljeto, more, ja crn preplanuo. I to je lijepo, znate kako fino, crkva vamo tamo, sad sam ja ipak ono, pastor vamo tamo. I mi se počeli družiti, čovječ, ona zagrizla tako da ono, mi se čuli stalno, ona mene ganjala, ko bi rekao, mislim, to je ljepotica, ono, zbilja, nije baš učestala pojava. Tako da, mi se počeli dopisivati i sve onako ozbiljnije, i ja rekao, pa super bi to bilo. I tako mi izmjenjivali mailove svaki dan, reću da je u Moskvi, iako nije iz Moskve, ali čisto da imate ilustraciju, dakle, došao trenutak kad ona kaže, daj ti dođi u Moskvu da se mi malo upoznaš s roditelje. Jer, čovječe, ovo sad nešto ozbiljno, kuću već s roditeljima. Dakle, i ona mene zove u Moskvu i šta ću sad? A ja neodlučan. I znate šta ja radim kad sam neodlučan? Ja sam savjeti u Bibliji ko treba mudrosti neka, šta radi? Neka ište od Boga, neka ište od Boga, neka traži od Boga. I ja sam tražio, Bože, pa šta da radim? Pa sad je prekretnica, ako ja odem tamo, gotovo je. Neću da srljam u nešto ako to nije po tvojoj volji. Daj, pomagaj, ja sam zbunjen, ja bi, naravno da bi. Ali ne znam je li to tvoja volja. I ja se tako mučim i mučim i molim se ja Bogu. I odmolim se ja i odam spavat i zamislite te noći sanjam da sam ja došao u Moskvu, u njihov stan veliki,
I večera je spremna. I svi su tamo. Ja pozvonim, ulazim unutra i sjedalo gdje sam ja trebao sjediti, neki drugi mladić sjedi na mom mjestu. I tu prekida san. Ja se ujutro probudim. Znaš šta, imam nekih poslova. Ne mogu baš doći taj vikend. Znate šta se desilo? Za 3 mjeseca se zaručila. I za 4 se udala. Ona je zapravo dolazila kod tog momka u ured, pošto su blizu radili, nije imala tamo, pa je dolazila kod njega na internet. Ona je pisala meni mail i još pričala s njim. Interesantna kombinacija. Ali zašto ovo pričam? Zato što sam se molio Bogu i Bog je mene sačuvao. Da se ne patim. Šta bi ja tamo ošao novce potrošio? Ušao bi u nešto što bi se rasplinulo ili već je u njezinom srcu već bio neki, ma pusti to, bježi čovječe. Najbitnije je da se utječemo u Božje vodstvo. Da ne budemo tvrdoglavi, ja sam mogao reći, ja idem tamo pa makar se nebo srušilo. Imam u crkvi u Puli bio mladić koji je išao 2500 km ili 3 koliko po svoju ženu. 3 dana je putovao po ženu išao. Pa ja bi išao i 10 dana samo da znam da je prava. Ali zato ne smijemo biti tvrdoglavi i ne smijemo biti neodlučni. Nego kad znamo šta je Božja volja, onda trebamo biti ustrani pa makar se nebo srušilo. U principima koje nam je Bog dao u Bibliji, ne moramo se moliti da nam Bog otkrije stvari koje su jasne kao dan. Je Bože, da li je dobro da ja prestanem pušiti? Pa normalno da je dobro, to piše, to se ne moraš moliti Bogu, ali za neke nejasne stvari Bog će ti dati odgovor ako ga iskreno tražiš. Čućete glas koji vam ići da skrenete lijevo i desno i kojem valja poći, a ne onako kako ljudi kažu i ne onako kako ja kažem, nego onako kako Bog kaže. I zato vas pozivam da budete odlučni, odvažni i hrabri, nepokolebljivi u svom odnosu s Bogom. I kad vidite da je kriza, kad vidite da ide nizbrdo i da ste mekani, znate šta treba otići? Treba otići tamo kod klavira, u samoću, u osamu. U osamu. Sa Bogom riješi stvari. A onda će Bog učiniti svoje. Ohrabriti nas, ojačati, osnažiti, dati nam odgovore. Dati nam ohrabrenje. I onda možemo ići mirno naprijed. Možda ovoga jutra netko u crkvi, možda preko interneta, dvomi se što da napravi u životu. Možda se dvomite, neodlučni ste o vašoj odluci da predate svoj život Bogu. Ovoga jutra vas Božja riječ poziva. Pa predaj srce svoje Kristu. Što te sputava? Koji odnos te sputava? Koji grijeh te sputava? Koja vrijednost u ovom životu te sputava? Da se ne možeš odlučiti između Boga i toga. Ovo će nestati uskoro. Kao i Sodoma i Gomora. Trebamo biti odlučni i krenuti za onim kolačima, za nebom. Jer Isus uskoro dolazi. Sve će ovo proći, ali onaj koji vrši volju Božiju ostaje do kraja. Onaj koji vrši volju Božiju ostaje do kraja. Neka nam Bog pomogne da ovoga jutra donesemo odluku, čvrstu odluku. Bože, ja ti predajem svoje srce. Oslonit ću se na tebe i ići ću hrabro sa tobom. Neka nam Bog u tome pomogne. Amen. Dragi Oče, tebi hvala što nas neizmjerno ljubiš i čezneš da nam se objaviš u životu. Hvala ti što iako lutamo, iako smo svojeglavi, iako često nas tuđe odluke odvedu u krivom pravcu, ti nas čekaš, ti nas vodiš nazad i ti nas krijepiš pobjedničkom desnicom. Gospode, učini da u našem životu postanemo odlučni sa spoznajem da ono što nam ti pružaš je vječni život, vječna radost sa tobom. Gospode, ispuni nas tom radošću upravo sada dok predajemo svoje živote tebi.
Oprosti nam grijehe, oprosti nam lutanje, oprosti nam što smo išli svojim putevima koji su smrtonosni. Nauči nas, Gospode, da ne okljevamo, već da budemo čvrsti, stabilni i da idemo ravno puninom Duha Svetoga ka cilju, ka vječnom životu i ka svrhovitom životu. Gospode, Ti nas okrijepi, blagoslovi nas kao crkvu, sve bolesnike obiđi, a nama daj utjehe riječi koje ćemo im proslijediti. Daj nam i silu Duha Svetoga i ljude s kojima radimo da donesu odluke, odluke koje će biti život za njih. Nauči nas da se molimo posrednički kao što se Abraham molio. Daj nam, Gospode, tu stabilnost, čvrstoću i kad dođu nevolje da ne odemo, da ne budemo mekani, da naš život oblikuje Tvoja riječ i Tvoja volja. Hvala Ti na tome, vodi nas to, a svakome danas koji doni odluku da Te slijedi, daj tu čvrstoću da to ispoštuje i da snagom Tvog Duha Svetoga bude pobjednik u životu gdje je mnogo patnje i nevolja. Ti ćeš uskoro doći i zato smo Ti zahvalni u Kristovo ime. Amen.